Ja moram reći da smo imali evo jednu produktivnu i konstruktivnu skupštinu u zadnjih 6 naših sjednica. Da smo imali mnogo točaka dnevnih reda, oko 213 je bilo točaka dnevnih reda, razmatrali smo mnoštvo akata, 343 je bio predložen prijedlog za razmatranje gradske skupštine, od toga smo usvojili 317 akata. Samo konstruktivnost sjednice vidi se po tome svih naših sjednica i načina donošenja odluka, da su amandmani koji su podnošeni na prijedloge točaka dnevnog reda, ako su dolazili i od oporbe, bili prihvaćeni kad se procijenilo, kad je koalicija koja je na vlasti procijenila da su oni kvalitetni i da unapređuju tekst, odnosno akte koje smo usvojili. Tako smo usvojili 7 amandmana oporbe, a moram reći da se konstruktivnost isto tako očitovala i produktivnost rada u tome da nije puno ni stegovnih mjera podijeljeno, također 7, a s time da je većina išla na jednog zastupnika. U tom smislu mislim da je skupština napravila dobar posao, da je vrlo učinkovito zasjedala, da su zastupnici imali sve mogućnosti da iznesu svoje političke stavove, stavove svojih političkih klubova, da ih jasno artikuliraju, predstave se i nama u vijećnici svojim argumentima i da utječu na donošenje odluka, kao i javnosti koja je pratila u velikom broju, to vam mogu reći, sam dobio podatke o tome koliko se plati taj live streaming, pratila je velikom broju naša zasjedanja.